U posljednjih nekoliko godina evidentni su pozitivni pomaci zemalja u regionu u oblasti sigurnosnih standarda na graničnim prijelazima. Oni uključuju učinkovit zajednički rad službi graničnih policija na identifikaciji i analiziranju rizika za region, razmjeni podataka, operacijskoj saradnji i Schengen integraciji. O stanju sigurnosti na zajedničkoj državnoj granici, a posebno o tokovima migracija, bilo je riječi na sastanku delegacije granične policije Bosne i Hercegovine na čelu sa direktorom Zoranom Galićem i Uprave za granicu Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske, koju je predvodio načelnik Zlatko Sokolar. Razmijenjeni su podaci o manjim grupama ili pojedinačnim slučajevima migranata koji Bosnu i Hercegovinu pokušavaju koristiti kao područje tranzita za ulazak u zemlje Europske unije, ali je istaknuto da BiH nije izložena pritisku migracija. Usaglašene su aktivnosti suzbijanja ilegalnih migracija zajedničkim operativnim akcijama, razmjenom informacija i provođenjem mješovitih patrola. Pripadnici granične policije BiH i Uprave za granicu MUP-a Republike Hrvatske u prvih 9 mjeseci tekuće godine realizovali su 1449 zajedničkih patrola u cilju sprječavanja svih vrsta prekograničnog kriminala.